Rođeni su u siromašnim balkanskim selima, a završili su na samom vrhu svijeta. Od neustrašivog Balibega, preko lukavog i prebogatog Rustem Paše, pa sve do surovog vojskovođe Sinan Paše, ovi sinovi Balkana nisu bili samo sluge sultana. Oni su bili vladari iz sjenke koji su krojili sudbinu najveće imperije na svijetu. Kako su dječaci sa naših prostora pokorili Istanbul i postali moćniji od same istorije. Udobno se smjestite, jer u ovoj specijalnoj kompilaciji otkrivamo najveće tajne balkanskih moćnika u Osmanskom carstvu. Bio je sin kršćanskog hercega, ali postao je zet sultana. Bio je čovjek koji je komandovao Osmanskom mornaricom, sjedio među najvećim vezirima carstva i preživio političke igre u kojima su mnogi završavali pogubljeni. Njegovo ime bilo je Hercegzade Ahmed Paša. Njegov život bio je spoj Bosne, Hercegovine, Topkapija, rata, politike i mora. A njegova priča djeluje gotovo nestvarno. Jer malo je ljudi u historiji koji su od sina balkanskog hercega postali jedan od najvažnijih ljudi Osmanskog carstva. Danas ćemo otkriti tko je zapravo bio Hercegzade Ahmed Paša. Kako je izgledao njegov odnos s ocem hercegom Stjepanom. Zašto je prešao na islam? Kako je dospio do samog vrha carstva? I kako je jedan čovjek iz Hercegovine postao gospodar Osmanske flote? Ako volite priče o Osmanlijama, sultanima i tajnama koje su skrivale zidine Topkapija, pretplatite se na kanal i postanite dio tajni carstva. Hercegzade Ahmed Paša rođen je oko 1456 godine. Njegovo prvobitno ime bilo je Stjepan Hercegović. Bio je sin hercega Stjepana Vukčića Kosača, jednog od najmoćnijih velikaša srednjovjekovne Bosne i Hercegovine. Njegov otac bio je toliko utjecajan da je po njegovoj tituli herceg cijela regija kasnije dobila ime Hercegovina. To znači da naziv Hercegovina zapravo dolazi od porodice Kosača. Herceg Stjepan vladao je ogromnim područjima. Imao je tvrđave, vojsku i politički utjecaj kakav je malo tko imao na Balkanu. Bio je tvrd, ambiciozan i veoma oprezan vladar. Ali vrijeme u kojem je živio bilo je strašno opasno. Osmansko carstvo širilo se nevjerojatnom brzinom. Gradovi su padali jedan za drugim. Mnogi velikaši pokušavali su pronaći način da opstanu između rata i savezništva. Mladi Stjepan odrastao je u svijetu intriga i političkih igara. S jedne strane bio je nasljednik moćne kršćanske porodice. S druge strane Osmanlije su svakim danom postajale jače. Njegov otac ponekad bi ratovao protiv Osmanlija, a ponekad bi s njima sklapao sporazume. U to vrijeme preživjeti značilo je stalno donositi teške odluke. Odnos između mladog Stjepana i njegovog oca bio je složen. Herceg Stjepan bio je čovjek ogromne ambicije. Tražio je poslušnost i disciplinu. Njegova porodica živjela je pod velikim pritiskom jer su Osmanlije prijetile sa svih strana. Postoje priče da je herceg bio veoma strog prema sinovima. Od njih se očekivalo da budu politički korisni. U srednjem vijeku djeca plemića rijetko su imala slobodu biranja vlastitog puta. Njihovi životi bili su povezani sa sudbinom porodice. Kada su Osmanlije počele sve snažnije pritiskati Hercegovinu, porodica Kosača našla se u veoma teškoj situaciji. Neki izvori govore da je upravo zbog političkih okolnosti mladi Stjepan završio pod osmanskim utjecajem. To nije bila rijetkost. Mnoga djeca plemićkih porodica završavala su na osmanskom dvoru. Ponekad kao taoci mira. Ponekad kao garancija lojalnosti. A ponekad kao dio političkih dogovora. Za hercega Stjepana to je vjerovatno bio bolan trenutak. Njegov sin odlazio je u svijet koji je prijetio da proguta sve za što se njegova porodica borila. Ali historija Balkana često je bila surovija od emocija. Mnogi velikaši morali su birati između ponosa i opstanka. I upravo tu počinje transformacija mladog Stjepana Hercegovića. Kada je došao pod osmanski utjecaj, Stjepan Hercegović prihvatio je islam.
Dobio je novo ime. Ahmed. Kasnije će postati poznat kao Hercegzade Ahmed Paša. Ime Hercegzade znači sin hercega. To je veoma zanimljivo. Čak ni u Osmanskom carstvu njegovo porijeklo nije bilo skriveno. Naprotiv, njegovo plemičko podrijetlo bilo je poznato svima. Bio je čovjek koji je nosio balkansko plemičko nasljeđe, ali je postajao dio osmanske elite. Ahmed je brzo pokazao inteligenciju i politički talent. Na osmanskom dvoru obrazovanje je bilo strogo. Mladići su učili jezike, vojnu strategiju, administraciju i pravila dvorskog života. Samo najtalentiraniji mogli su napredovati. Ahmed Paša očigledno je bio među njima. Njegova karijera rasla je nevjerojatnom brzinom. Uskoro više nije bio samo sin hercega. Postajao je čovjek od povjerenja samog sultana. To nije bilo lako postići. Osmanski dvor bio je mjesto intriga, izdaja i političkih borbi. Jedna pogrešna riječ mogla je čovjeka koštati glave. Ali Ahmed Paša znao je kako opstati. Bio je inteligentan, oprezan i veoma sposoban diplomat. Upravo zbog toga počeo je dobijati sve važnije funkcije. Jedan od najvažnijih trenutaka njegovog života bio je brak sa kćerkom sultana Bajazita II. To nije bila obična ženidba. Princeze Osmanskog carstva nisu udavane za bilo koga. Sultanove kćeri udavale su se samo za najvažnije i najpouzdanije ljude carstva. Kada je Ahmed Paša oženio Hundi Hatun, postao je član same osmanske dinastije. To ga je izdvojilo od ogromnog broja drugih paša. Od sina hercega iz Hercegovine postao je zet sultana. To je bio ogroman politički uspon. Ali istovremeno i velika opasnost. Na osmanskom dvoru bliskost sultanovoj porodici mogla je čovjeka uzdići do vrha. Ali ga je mogla i uništiti. Dvorske intrige bile su nemilosrdne. Ahmed Paša kasnije je čak 5 puta bio veliki vezir. To je nevjerojatna činjenica. Veliki vezir bio je praktično drugi čovjek carstva odmah nakon sultana. Vodio je državne poslove. Kontrolirao administraciju. Upravljao vojskom i politikom. To je bio položaj ogromne moći. Ali i ogromnog rizika. Mnogi veziri završavali su pogubljeni. Ahmed Paša nekoliko puta bio je smijenjen. Ali se uvijek vraćao. To pokazuje koliko je bio važan carstvu. Sultani su očigledno u njemu vidjeli čovjeka kojem mogu vjerovati u teškim vremenima. Jedna od najzanimljivijih epizoda njegovog života bila je funkcija kapudan paše. To znači da je bio veliki admiral Osmanske mornarice. I upravo tu njegova priča postaje gotovo filmska. Zamislite ogromne osmanske galije. Stotine veslača. Jedra koja se šire nad morem. Topove spremne za bitku. Ahmed Paša komandovao je jednom od najmoćnijih mornarica svog vremena. Osmansko carstvo tada je željelo kontrolirati Mediteran. Morska moć bila je ključ trgovine i rata. Kapudan Paša bio je čovjek koji je upravljao flotom, pomorskim bitkama i sigurnošću mora. To nije bila obična funkcija. To je bio položaj ogromne odgovornosti. Ahmed Paša sudjelovao je u vojnim pohodima i pomorskim operacijama koje su širile osmanski utjecaj. Njegovo iskustvo u politici i vojsci činilo ga je izuzetno vrijednim. Velike galije sa zastavama. Oklopljeni vojnici. Zvuk bubnjeva. More prepuno ratnih brodova. To je svijet u kojem je Ahmed Paša proveo veliki dio života. Život Ahmed Paše nije bio miran. Bio je dio perioda velikih ratova i političkih promjena. Na osmanskom dvoru savezi su trajali kratko. Jednog dana neko vam je bio prijatelj. Sutradan bi mogao postati i vaš neprijatelj. Ahmed Paša morao je stalno paziti kome vjeruje. Nekoliko puta bio je smijenjen. Ponekad zbog političkih sukoba. Ponekad zbog promjena na dvoru. Ali uvijek bi se vraćao. To govori koliko je bio sposoban. Na osmanskom dvoru nije bilo dovoljno samo biti inteligentan. Čovjek je morao znati preživjeti.
Ahmed Paša očigledno je posjedovao tu sposobnost. Pred kraj života Ahmed Paša već je bio legenda osmanske politike. Preživio je više sultana. Sudjelovao u ratovima. Vodio mornaricu. Bio veliki vezir. I postao član same dinastije. Malo je ljudi moglo reći da su prošli toliko toga. Umro je 1517 godine. Iza sebe ostavio je priču koja povezuje Bosnu, Hercegovinu i Osmansko carstvo. Njegov život bio je pun kontrasta. Od kamenih tvrđava Hercegovine do palača Topkapija. Od sina Hercega do Zijita sultana. Od balkanskog plemića do admirala najveće sile svog vremena. Malo je ljudi u historiji prošlo put kakav je prošao Hercegzade Ahmed Paša. I možda upravo zato njegova priča i danas zvuči gotovo nestvarno. Ako vam se svidio ovaj video, napišite u komentarima jeste li prije čuli za Hercegzade Ahmed Pašu. I koju biste historijsku ličnost iz Osmanskog carstva voljeli gledati u sljedećem videu. Zamislite čovjeka koji je jahao na čelu osmanske vojske dok su se rušile srednjovjekovne utvrde Europe. Čovjeka kojem je vjerovao sam sultan Sulejman Veličanstveni. Ratnika čije je ime ulijevalo strah neprijateljima, a poštovanje saveznicima. Danas ga milijuni ljudi poznaju kao Balibega iz Sirije Sulejman Veličanstveni. Za mnoge je on bio ideal viteza. Hrabar, odan, plemenit i spreman žrtvovati sve za čast i dužnost. Ali tko je zapravo bio Balibeg? Koliko je istine u onome što smo gledali na televiziji? Je li doista bio čovjek s Balkana? Kakvu je ulogu imao u najvećim osmanskim pobjedama? I je li njegova ljubavna priča bila stvarna ili tek plod mašte scenarista? Ovo je priča o stvarnom Balibegu. O čovjeku koji je živio u jednom od najuzbudljivijih razdoblja povijesti. Balibeg nije bio samo junak televizijske serije. Iza tog imena stajao je stvarni ratnik Malkoolu Balibeg, potomak slavne balkanske obitelji Malkočević. Balibeg je rođen krajem 15. stoljeća u vrijeme kada se Osmansko carstvo širilo nevjerojatnom brzinom. Potjecao je iz obitelj Malkoolu koja je bila poznata po ratničkoj tradiciji još od ranih osmanskih osvajanja. Njihov najstariji poznati predak bio je Malkobeg, legendarni akindžijski zapovjednik koji je služio osmanskim sultanima u prvim stoljećima širenja carstva. Po njemu je obitelj dobila ime Malkoolu, što znači Malkočev sin, odnosno potomak Malkoča. Neki izvori navode da je obitelj imala korijene na području Bosne. Drugi ih povezuju sa Srbijom ili širim balkanskim prostorom. Važno je razumjeti da ljudi toga vremena nisu razmišljali o nacionalnosti kao danas. Balibeg sebe nije smatrao Bosancem, Hrvatom ili Srbinom u modernom smislu. Bio je prije svega osmanski plemić, musliman i vojnik. Ipak, gotovo svi se slažu da su njegovi obiteljski korijeni bili povezani s Balkanom. Zbog toga ga i danas mnogi narodi ovog prostora smatraju dijelom svoje povijesti. Od najranijih dana pripreman je za vojnu karijeru. Učio je jahati prije nego što je postao punoljetan. Vježbao je mačevanje, streličarstvo i vojnu taktiku. Odrastao je među ljudima kojima su rat i služba carstvu bili način života. Vrlo rano pokazao je izniman talent. Bio je discipliniran, inteligentan i odlučan. Osobine koje će ga kasnije dovesti do samog vrha osmanske elite. Godine 1520. umire sultan Selim I. Na prijestolje dolazi njegov sin Sulejman. Mnogi europski vladari vjerovali su da je mlad i neiskusan. Ali ubrzo će shvatiti koliko su pogriješili. Sulejman je imao velike planove. Želio je proširiti granice carstva. Želio je ostaviti trag u povijesti. Za takve planove trebali su mu sposobni ljudi. Među njima se nalazio i Balibeg. Njegova odanost, hrabrost i vojno iskustvo nisu prošli nezapaženo. Sultan ga je počeo uključivati u sve važnije vojne operacije. To je bio početak njihova dugog savezništva.
Prvi veliki izazov nove vladavine bio je Beograd. U to vrijeme jedna od najjačih europskih tvrđava. Godinama je predstavljao prepreku osmanskom prodoru prema srednjoj Europi. Godine 1521. Sulejman pokreće veliku opsadu. Tisuće vojnika okružuju grad. Topovi danima razaraju zidine. Borbe postaju sve žešće. Među zapovjednicima nalazi se i Balibeg. Njegove postrojbe sudjeluju u ključnim napadima. Nakon dugih borbi Beograd pada. Za Osmansko carstvo to je golema pobjeda. Za Balibega još jedan dokaz njegove vrijednosti. Njegovo ime sada se sve češće spominje među najperspektivnijim vojskovođama carstva. Nakon Beograda osmanska vojska nastavlja prema sjeveru. Sulejman planira nove pohode. Balibeg sudjeluje u brojnim vojnim operacijama na granicama carstva. Njegov ugled raste iz godine u godinu. Vojnici ga poštuju. Zapovjednici mu vjeruju. Neprijatelji ga se boje. Poznat je po tome što često predvodi svoje ljude iz prvih redova. Nije bio čovjek koji je promatrao bitku iz daljine. Borbe je dijelio sa svojim vojnicima. Upravo zbog toga stječe reputaciju hrabrog i pravednog zapovjednika. Godine 1526. dolazi trenutak koji će promijeniti europsku povijest. Na Mohačkom polju sukobljavaju se osmanska i ugarska vojska. S jedne strane nalazi se Sulejman. S druge ugarski kralj Ludovik II. Bitka počinje krajem kolovoza. Trajaće svega nekoliko sati. Ali posljedice će trajati stoljećima. Osmanska vojska odnosi veliku pobjedu. Ugarski kralj pogiba tijekom povlačenja. Ugarsko kraljevstvo ulazi u razdoblje političkog kaosa. Osmansko carstvo postaje dominantna sila jugoistočne Europe. Balibeg nalazi se među zapovjednicima pobjedničke vojske. Njegova slava doseže vrhunac. Ljubavne priče Balibega i stvarnost. U Siriji je Balibeg prikazan kao čovjek za kojim uzdišu žene osmanskog dvora. Posebno je poznata njegova povezanost s Mihrimah Sultan, kćeri Sulejmana Veličanstvenog. Njihova priča osvojila je gledatelje diljem svijeta. Mnogi su vjerovali da se temelji na stvarnim događajima. Ali povijest govori nešto drugačije. Ne postoje pouzdani dokazi da su Balibeg i Mihrimah Sultan ikada bili u ljubavnoj vezi. Većina tih događaja nastala je za potrebe Sirije. Scenaristi su željeli stvoriti napetost i romantiku. I u tome su uspjeli. Ali stvarni Balibeg bio je prije svega vojnik. Njegov život bio je ispunjen pohodima, odgovornostima i ratovima. Mnogo više nego ljubavnim pričama. Godine 1527. Balibeg umire. Njegova smrt dolazi relativno rano. Tek godinu dana nakon velike pobjede kod Mohača. Nije doživio kasnije pohode. Nije vidio opsadu Beča. Nije svjedočio najvećem teritorijalnom širenju Osmanskog carstva. Ali ostavio je dubok trag. Njegovo ime ostalo je zapisano među ljudima koji su pomogli stvoriti jedno od najmoćnijih carstava u povijesti. Stoljećima nakon smrti Balibeg je bio poznat uglavnom povjesničarima. A onda se sve promijenilo. Pojavila se Sirija Sulejman Veličanstveni. Milijuni ljudi ponovno su otkrili ime Balibega. Mnogi su poželjeli saznati više o stvarnom čovjeku. I upravo zato danas, gotovo 5 stoljeća nakon njegove smrti, njegova priča još uvijek živi. Balibeg ostao je simbol hrabrosti, odanosti i vojničke časti. Možda nikada nećemo saznati sve detalje njegova života. Možda će neka pitanja o njegovu podrijetlu zauvijek ostati bez odgovora. Ali jedno je sigurno. Ime Balibega preživjelo je stoljeća. A malo je ljudi u povijesti kojima je to uspjelo. Ratnik, vojskovođa, povijesna ličnost i legenda koja i danas fascinira milijune ljudi. Znate li tko je čovjek kojeg su zvali Sretnauš
jer ga je jedan obični nametnik spasio od propasti i uzdigao do samog vrha Osmanskog carstva. Dok su ga neprijatelji pokušali diskreditirati bizarnim glasinama, on je tu istu priču iskoristio da postane zet Sulejmana Veličanstvenog. Ako želite otkriti još ovakvih nevjerojatnih priča koje povijest pokušava sakriti, ostanite s nama do kraja. Besplatno je, a sve što trebate učiniti je zapratiti tajne carstva i postati dio naše zajednice istraživača prošlosti. Ovo je priča o Rustem Paši koji je bio jedna od najvažnijih političkih figura Osmanskog carstva u 16. stoljeću. Njegov život obilježili su usponi iz skromnog porijekla do samog vrha carstva, velika politička moć, bogatstvo, diplomatske sposobnosti i bliska povezanost sa sultanom Sulejmanom Veličanstvenim. Na prostoru Balkana njegovo ime i danas izaziva rasprave jer se smatra da je rođen na području današnje Hrvatske, najvjerovatnije u okolini Skradina ili Klisa. Zbog toga se često opisuje kao Hrvat koji je ostvario izuzetnu karijeru u Osmanskoj državi. Pretpostavlja se da je Rustem Paša rođen oko 1505. godine. Historičari nemaju potpuno sigurne podatke o njegovom mjestu rođenja, ali većina izvora povezuje ga sa područjem Dalmacije koje je tada bilo pod snažnim uticajem Osmanskog carstva i Venecije. Njegova porodica vjerovatno je bila kršćanska i slavenska. U mladosti je odveden kroz sistem devširme, poznat i kao danak u krvi. Devširma je bio poseban sistem kojim je Osmansko carstvo uzimalo dječake iz hrišćanskih porodica na Balkanu. Ti dječaci bili su odgajani u islamskoj tradiciji i školovani za vojnu ili državnu službu. Iako je taj sistem bio bolan za mnoge porodice, pojedinim dječacima omogućio je izuzetan društveni uspon. Rustem Paša bio je jedan od najpoznatijih primjera takvog uspona. Nakon dolaska u Istanbul započeo je školovanje u osmanskim dvorskim školama. Tamo je učio turski jezik, arapski i persijski, islamsko pravo, vojnu organizaciju, administraciju i dvorsko ponašanje. Osmanske škole bile su veoma stroge i samo najtalentovaniji učenici mogli su napredovati prema najvišim državnim funkcijama. Rustem Paša pokazao je veliku inteligenciju i disciplinu. Njegovi učitelji i nadređeni brzo su primijetili njegovu sposobnost za organizaciju i politiku. Bio je poznat po tome što je pažljivo slušao, malo govorio i donosio promišljene odluke. Te osobine kasnije će mu pomoći da opstane u svijetu dvorskih intriga. Prve ozbiljnije funkcije dobio je kao član dvorske službe. U Osmanskom carstvu napredovanje je zavisilo od sposobnosti i lojalnosti prema sultanu. Rustem Paša uspio je steći povjerenje važnih ljudi na dvoru i ubrzo je počeo obavljati odgovorne zadatke. Tokom 1520. godina služio je u vojsci i učestvovao u pohodima Sulejmana Veličanstvenog. To je bilo vrijeme kada je Osmansko carstvo širilo svoju moć prema Europi, Bliskom istoku i Sjevernoj Africi. Učešće u vojnim pohodima bilo je veoma važno za karijeru svakog osmanskog službenika jer je pokazivalo hrabrost, lojalnost i organizacione sposobnosti. Rustem Paša učestvovao je u pohodima protiv Ugarske i Habsburške monarhije. Tokom tih ratova stekao je iskustvo u logistici i upravljanju vojskom. Bio je poznat po tome što je znao organizirati snabdijevanje vojske i održavati red među vojskom. Takve sposobnosti bile su veoma cijenjene. Kasnije je imenovan za Beglerbega Anadolije, što je bila jedna od najvažnijih regionalnih funkcija u carstvu. Time je postao jedan od najuticajnijih ljudi osmanske administracije. Sultan Sulejman Veličanstveni sve više je vjerovao Rustem Paši i uključivao ga u važne državne poslove. Brak sa Mihrimah Sultanijom bio je izuzetno važan politički događaj. U Osmanskom carstvu ženidba sa članicom dinastije bila je znak ogromnog povjerenja i priznanja. Rustem Paša time je stekao još veću moć i uticaj. Mihrimah Sultanija bila je veoma obrazovana i inteligentna žena. Imala je snažan politički uticaj na dvoru i često je sarađivala sa majkom Hurem Sultanijom. Rustem Paša i Mihrimah činili su moćan politički savez koji je imao veliki uticaj na odluke u carstvu. Nakon ženidbe Rustem Paša imenovan je za velikog vezira.
Funkciju velikog vezira prvi put dobio je oko 1544. godine. Veliki vezir bio je najvažniji čovjek poslije sultana i upravljao je svakodnevnim poslovima države. Jedan od najvažnijih aspekata njegove politike bio je razvoj trgovine. Osmansko carstvo u to vrijeme kontrolisalo je važne trgovačke puteve između Europe i Azije. Rustem Paša ulagao je u izgradnju puteva, mostova, karavansaraja i luka. Posebno je podržavao razvoj Istanbula kao centra trgovine i kulture. Tokom njegove vlasti izgrađene su mnoge javne građevine. Bio je poznat kao veliki pokrovitelj arhitekture i umjetnosti. Najpoznatija građevina povezana sa njegovim imenom jeste Rustem Pašina džamija u Istanbulu. Džamiju je projektovao čuveni osmanski arhitekta Mimar Sinan. Smatra se jednim od najljepših primjera osmanske arhitekture. Rustem Paša finansirao je i druge građevine kao što su škole, javne kuhinje, hanovi i mostovi. U osmanskoj tradiciji bogati državnici često su ulagali u dobrotvorne projekte kako bi ostavili trajno nasljeđe. Ipak, njegov politički život nije bio bez sukoba i kontroverzi. Na osmanskom dvoru vodila se velika borba oko pitanja nasljednika prijestolja. Sultan Sulejman imao je više sinova, a među njima najpopularniji bio je princ Mustafa. Međutim, Hurem Sultanija željela je da jedan od njenih sinova naslijedi prijestolje. Rustem Paša podržavao je političku grupu okupljenu oko Hurem Sultanije i Mihrimah Sultanije. Zbog toga je došao u sukob sa pristalicama princa Mustafe. Tokom 1553. godine dogodio se jedan od najdramatičnijih događaja u istoriji Osmanskog carstva. Sultan Sulejman naredio je pogubljenje princa Mustafe tokom vojnog pohoda. Pogubljenje princa Mustafe izazvalo je veliko nezadovoljstvo među janjičarima i narodom. Mnogi sevremenici vjerovali su da su Rustem Paša i Hurem Sultanija uvjerili sultana kako Mustafa planira pobunu. Ta optužba nikada nije potpuno dokazana, ali je ostala dio istorijskih rasprava. Zbog pritiska javnosti i vojske Sultan Sulejman privremeno ga je smijenio sa funkcije velikog vezira. Ipak Rustem Paša nije dugo ostao bez vlasti. Njegov politički utjecaj bio je previše snažan, a sultan je i dalje vjerovao njegovim sposobnostima. Nakon kratkog perioda ponovo je postavljen za velikog vezira. Povratak na vlast pokazao je koliko je bio važan za funkcionisanje države. Sulejman Veličanstveni cijenio je njegovu sposobnost upravljanja financijama i održavanja stabilnosti. Rustem Paša bio je poznat i po velikom bogatstvu. Posjedovao je brojne zemlje, trgovačke objekte i karavansaraje. Neki sevremenici kritikovali su ga zbog pohlepe i skupljanja bogatstva. Međutim, drugi izvori navode da je veliki dio svog novca ulagao u javne projekte i dobrotvorne ustanove. U osmanskoj tradiciji bogatstvo državnika često je bilo povezano sa njihovim sposobnostima upravljanja. Njegovi politički protivnici često su širili glasine o njemu. Jedna od poznatih priča govori kako je navodno bolovao od gube, što je trebalo spriječiti njegov brak sa Mihrimah Sultanijom. Prema legendi doktori su pregledom njegove odjeće pronašli vašku, a vjerovalo se da vaške ne mogu živjeti na tijelu osobe oboljele od gube. Tako je navodno dokazano da je zdrav. Iako istoričari nisu sigurni koliko je ta priča tačna, ona je ostala popularna u narodnim predanjima i književnosti. Rustem Paša bio je veoma sposoban diplomata. Tokom njegovog mandata Osmansko carstvo održavalo je složene odnose sa evropskim državama kao što su Francuska, Venecija i Habsburška monarhija. Posebno važan bio je savez između Osmanskog carstva i Francuske. Taj savez predstavljao je veliki strateški potez protiv Habsburovaca. Rustem Paša imao je značajnu ulogu u održavanju tih diplomatskih odnosa. Istovremeno Osmansko carstvo prolazilo je kroz period kulturnog procvata. To doba danas se često naziva zlatnim dobom Osmanskog carstva. Umjetnost, književnost, arhitektura i nauka razvijali su se uz podršku sultana i visokih državnika. Rustem Paša bio je dio tog kulturnog razvoja. Njegovo pokroviteljstvo nad arhitekturom ostavilo je trajan trag u Istanbulu i drugim dijelovima carstva.
Njegov odnos sa Mihrimah Sultanijom bio je važan ne samo politički nego i kulturno. Mihrimah je podržavala umjetnost i dobrotvorne projekte, a zajedno su finansirali brojne građevine. Rustem Paša imao je reputaciju hladnog i proračunatog političara. Mnogi su ga smatrali veoma inteligentnim, ali i opreznim čovjekom koji nije pokazivao emocije. U osmanskoj politici takve osobine često su bile potrebne za opstanak. Dvorski život bio je pun zavjera, rivalstava i opasnosti. Jedna pogrešna odluka mogla je značiti gubitak položaja ili života. Njegova sposobnost upravljanja financijama bila je toliko poznata da su ga neki nazivali čovjekom koji drži riznicu carstva u svojim rukama. Sultan Sulejman imao je veliko povjerenje u njegove odluke, posebno kada su u pitanju porezi, trgovina i organizacija državnih troškova. Ipak njegova moć stvarala je i veliki broj neprijatelja. Na dvoru su kružile glasine da je previše bogat i da koristi položaj kako bi povećao vlastiti utjecaj. U takvom okruženju bilo je teško razlikovati istinu od političke propagande. Bez obzira na optužbe, Rustem Paša ostao je jedna od ključnih figura osmanske politike tokom zlatnog doba carstva. Njegov utjecaj osjećao se u gotovo svim važnim odlukama koje su donosene za vrijeme Sulejmana Veličanstvenog. Rustem Paša umro je oko 1561. godine u Istanbulu. Za vrijeme vladavine sultana Sulejmana Veličanstvenog njegova smrt označila je kraj jedne od najutjecajnijih političkih karijera u Osmanskom carstvu. Iza sebe je ostavio ogromno bogatstvo, veliku političku moć i snažno historijsko nasljeđe. Bio je jedan od najvažnijih velikih vezira Osmanskog carstva i čovjek koji je godinama upravljao financijama, trgovinom i administracijom države. Najpoznatije što je ostavio iza sebe bila je Rustem Pašina džamija u Istanbulu, remek dijelo osmanske arhitekture koje je projektovao čuveni arhitekta Mimar Sinan. Džamija je i danas jedna od najljepših građevina iz zlatnog doba Osmanskog carstva. Osim džamije finansirao je škole, mostove, karavansaraje, javne kuhinje i trgovačke objekte širom carstva. Takve zadužbine nazivale su se vakufi i služile su narodu još dugo nakon smrti njihovih osnivača. Rustem Paša ostao je upamćen i po svojoj ulozi u dvorskim intrigama, posebno u sukobima oko nasljednika prijestolja i smrti princa Mustafe. Zbog toga ga jedni pamte kao genijalnog državnika, a drugi kao hladnog i proračunatog političara. Njegov život ostao je simbol nevjerovatnog uspona dječaka sa Balkana koji je kroz sistem devširme postao jedan od najmoćnijih ljudi tadašnjeg svijeta. Hvala na gledanju, a u idućoj epizodi istražujemo nevjerojatnu listu imovine koju je Rustem ostavio Mihrimah. I što je ona uradila s tim novcem? Vidimo se u idućoj priči. Rođena u srcu Osmanskog carstva. Među svilom, zlatom i opasnim dvorskim tajnama. Odrasla je u svijetu gdje su žene morale biti mnogo više od lijepih lica. Bila je kći sultana Selima II. I Nurbanu Sultanije. Princeza osmanske krvi. Žena koja je od malih nogu učila kako moć može biti i dar i prokletstvo. Ovo je priča o Smihan Sultan. Bila je kći sultana Selima II. I Nurbanu Sultanije. Princeza osmanske krvi. Žena koja je od malih nogu učila kako moć može biti i dar i prokletstvo. Ali nisu svi veliki ljudi Osmanskog carstva rođeni u palačama. Neki su rođeni daleko od zlata, svile i moći. U planinama Balkana, među običnim ljudima, u tišini sela koje nikada nije moglo zamisliti da će iz njega jednog dana izaći čovjek koji će vladati najvećim carstvom svijeta. Mehmed Paša Sokolović. Čovjek kojeg su neki nazivali genijem, drugi čudovištem, a treći najmoćnijim čovjekom Osmanskog carstva nakon samog sultana. Ali njegova priča nije počela u Istanbulu. Počela je daleko od harema, daleko od palače, daleko od moći. Rođen je kao dječak pravoslavne obitelji na području današnje Bosne ili Srbije. Povjesničari se i danas raspravljaju o njegovom točnom podrijetlu, ali većina vjeruje da je rođen u selu Sokolovići.
Tada nitko nije mogao slutiti da će upravo taj dječak jednoga dana postati veliki vezir. Najmoćniji čovjek carstva. Ali Osmansko carstvo imalo je sustav koji je zauvijek mijenjao sudbine djece Balkana. Devširma. Danak u krvi. Osmanske vlasti uzimale su dječake iz kršćanskih obitelji i odvodile ih daleko od njihovih domova. Mnogi roditelji plakali su dok su gledali kako im djecu odvode vojnici carstva. Neki dječaci nikada više nisu vidjeli svoje obitelji. Tako je i mali Bajica, kako se navodno zvao prije dolaska u carstvo, odveden iz svog sela. Njegov stari život tada je nestao. Dobio je novo ime. Novi jezik. Novu vjeru. Novi svijet. Ali ono što je druge slomilo, njega je pretvorilo u nešto mnogo opasnije. Bio je inteligentan, smiren i nevjerojatno sposoban. Vrlo brzo počeo se uzdizati kroz asmenski sustav. Dok su drugi sanjali preživjeti, Mehmed je učio kako vladati. Godinama je služio u vojsci i na dvoru. Promatrao je sultana. Učio dvorske igre. Pametno birao saveznike. A u Osmanskom carstvu, znanje i odanost mogli su čovjeka podići nevjerojatno visoko. Na kraju je stigao do samog vrha. Postao je veliki vezir. Čovjek koji je donosio odluke o ratovima, savezništvima i sudbinama milijuna ljudi. Neki su govorili da je imao gotovo jednaku moć kao sultan. Ali tada se dogodilo nešto što će ga zauvijek povezati s najmoćnijom obitelji carstva. Oženio je unuku Hurem Sultanije. Smihan Sultan. Kćer Selima II. I Nurbanu Sultanije. Unuku žene koja je promijenila povijest Osmanskog carstva. Hurem. Njihov brak nije bio običan brak. U Osmanskom carstvu princeze nisu birale muževe zbog ljubavi. Takvi brakovi bili su politički savezi. A brak između Smihan Sultan i Mehmed Paše Sokolovića bio je znak ogromnog povjerenja i moći. Jer nije svaki muškarac mogao oženiti princezu osmanske krvi. Samo oni kojima je dvor potpuno vjerovao. Njihovo vjenčanje bilo je raskošno. Istanbul je danima slavio. Palača je bila ispunjena svilom, glazbom, mirisima skupocenih ulja i zlatom koje je sjalo pod svjetlom baklji. Ali iza sjaja dvora skrivale su se i opasne igre moći. Jer asmenski dvor nikada nije bio mirno mjesto. Svaka riječ mogla je postati prijetnja. Svaki pogled mogao je značiti izdaju. A svaka osoba koja se približila prijestolju, ulazila je u svijet opasnih spletki. Smihan Sultan odrasla je u svijetu gdje su žene harema znale koliko moć može biti opasna. Bila je inteligentna, ponosna i svjesna svog položaja. Neki povjesničari vjeruju da je i sama imala politički utjecaj na dvoru. A Mehmed Paša Sokolović znao je da brak s princezom nije samo čast, nego i ogromna odgovornost. Jer u carstvu milost sultana mogla je trajati godinama. Ali pad je mogao doći u jednoj noći. Nakon vjenčanja, Mehmed Paša Sokolović više nije bio samo veliki vezir. Postao je član same Osmanske dinastije. A to je značilo da se nalazio bliže prijestolju nego gotovo bilo koji čovjek u carstvu. U palači Tapkapi moć nije pripadala samo sultanu. Moć je živjela u hodnicima, u haremima, u šapatima iza zatvorenih vrata. I upravo tamo, među sjenama dvora. Mehmed Paša i Smihan Sultan postali su jedan od najutjecajnijih parova svog vremena. Dok je Selim II. Više volio vino, zabave i uživanje nego ratovanje, mnogi vjeruju da je stvarna moć carstva sve više prelazila u ruke Mehmed Paše Sokolovića. Neki europski diplomati čak su pisali da Osmanskim carstvom zapravo vlada veliki vezir. I nisu bili daleko od istine. Mehmed Paša vodio je državne poslove, nadzirao vojsku, donosio političke odluke i održavao golemo carstvo stabilnim. Bio je smiren čovjek. Vrlo inteligentan. Ali i opasan kada bi osjetio prijetnju.
Na dvoru su svi znali jedno. Nikada nije dobro imati previše moći. Jer što je čovjek bio bliže vrhu, više neprijatelja je imao. Smihan Sultan razumjela je taj svijet bolje od većine ljudi. Odrasla je uz priče o Hurem Sultaniji. Ženi koja je uspjela promijeniti pravila Osmanskog carstva. Ženi koja je iz harema stigla do samog vrha moći. I možda je upravo zato Smihan znala da opstanak na dvoru ne ovisi samo o ljubavi ili obitelji. Ovisi o inteligenciji. O povjerenju. I o tome kome ćeš okrenuti leđa prije nego što on okrene leđa tebi. Neki povjesničari vjeruju da je između Smihan Sultan i Mehmed Paše postojao stvaran odnos poštovanja. Drugi vjeruju da je njihov brak bio hladan politički savez. Istina je vjerojatno ostala skrivena iza zidova palače. Ali jedno je sigurno. Bili su nevjerojatno moćni. Smihan Sultan rodila je djecu Mehmed Paši Sokoloviću, a njihova obitelj bila je povezana s najvažnijim ljudima carstva. Njihove palače bile su pune luksuza. Svila iz Perzije. Zlato. Mramor. Fontane. Mirisi ruža i tamjana. Ali ni bogatstvo ni moć nisu mogli donijeti sigurnost. Jer Asmenski dvor bio je mjesto gdje su ljudi nestajali preko noći. Ali ni bogatstvo ni moć nisu mogli donijeti sigurnost. Jer Asmenski dvor bio je mjesto gdje su ljudi nestajali preko noći. Otrovi. Tajne naredbe. Ubojstva. Izdaje. To nije bio svijet milosti. Bio je to svijet preživljavanja. Mehmed Paša Sokolović preživio je vladavinu čak 3 sultana. Sulejmana Veličanstvenog, Selima II. I Mjureta III. To je samo po sebi bilo nevjerojatno. Jer većina velikih vezira nije dugo opstajala. Ali Mehmed Paša znao je kako igrati opasnu igru moći. Znao je kada govoriti. Kada šutjeti. Kada pokazati snagu. Ipak, godine su prolazile. Na dvoru su se pojavili novi ljudi. Novi favoriti. Nova savezništva. A neki su počeli vjerovati da je Mehmed Paša postao previše moćan. Previše utjecajan. Možda čak i opasan za samu dinastiju. I tada su krenule glasine. Šapati po hodnicima. Govorilo se da postoje ljudi koji ga žele mrtvog. Ljudi kojima smeta što čovjek rođen daleko od palače kontrolira sudbinu carstva. Ali Mehmed Paša nije pokazivao strah. Nastavio je raditi kao da je nedodirljiv. Možda je vjerovao da ga položaj štiti. Možda je vjerovao da mu princeza uz bok daje sigurnost. Možda je jednostavno zaboravio jedno pravilo Osmanskog carstva. Nitko nije siguran zauvijek. Godine 1579. dogodilo se ono čega su se mnogi potajno pribojavali. Mehmed Paša Sokolović napadnut je u Istanbulu. Prema zapisima, napao ga je derviš ili čovjek prerušene namjere. Bio je ranjen nožem. Jedan od najmoćnijih ljudi svijeta pao je usred vlastitog grada. Neki vjeruju da je napad bio djelo usamljenog čovjeka. Drugi vjeruju da iza svega stoje dvorske spletke. Istina nikada nije potpuno razjašnjena. Ali Mehmed Paša ubrzo je umro. Carstvo je izgubilo čovjeka koji ga je godinama držao stabilnim. A Smihan Sultan izgubila je muža. Nakon njegove smrti politička ravnoteža na dvoru počela se mijenjati. Novi ljudi željeli su moć. Nove frakcije borile su se za utjecaj. Ambiciji. Preživljavanju. I svijetu u kojem je jedan pogrešan korak mogao značiti kraj svega. A vrijeme velikog Mehmed Paše polako je postajalo dio prošlosti. Ipak, njegovo ime nije nestalo. Ostao je zapamćen kao jedan od najvećih velikih vezira Osmanskog carstva. Čovjek koji je iz balkanskog sela stigao do samog vrha svijeta. Dječak koji je odveden daleko od doma, a završio kao čovjek koji je odlučivao o sudbinama milijuna ljudi. A uz njega je stajala Smihan Sultan. Unuka Hurem Sultanije. Žena rođena među svilom i moći, u svijetu gdje ljubav nikada nije bila jednostavna, a povjerenje je moglo koštati života.
I možda upravo zato njihova priča i danas fascinira ljude. Jer nije to samo priča o dvoru. To je priča o moći, ambiciji, preživljavanju i svijetu u kojem je jedan pogrešan korak mogao značiti kraj svega. Tko je čovjek? Čije ime i danas izaziva jezu. A njegovi postupci promijenili su tijek povijesti više nego i jedan rat. Upoznajte Sinampašu. Vezira čija je sudbina bila ispisana krvlju, zlatom i vatrom. Noć se spuštala nad bosanskim planinama. Hladan vjetar prolazio je kroz guste šume, dok su se u daljini čuli samo lavež pasa. Iz malih kuća skrivenih među drvećem. U jednom zabačenom selu, daleko od raskoši i moći, odrastao je dječak za kojeg niko nije mogao ni zamisliti da će jednog dana drhtati pred njim cijelo Osmansko carstvo. Njegovo ime bilo je Sinan. Rođen među običnim ljudima, bez bogatstva i bez moćne porodice iza sebe. Sinan je vrlo rano naučio da u životu opstaju samo oni koji su spremni da budu jači od drugih. Bosna tog vremena bila je zemlja granica, sukoba i neizvjesnosti. Djeca su odrastala uz priče o vojnicima, sultanima i osvajanjima. Mnogi su sanjali da pobjegnu od siromaštva, ali rijetki su zaista uspijevali. Sudbina mladog Sinana promijenila se kada je kao dječak odveden u osmanski sistem koji je od talentovane djece pravio vojnike, činovnike i buduće vladare carstva. Bio je to surov put. Slabiji nisu opstajali. Greške se nisu opraštale. Ali upravo tamo, među stotinama drugih dječaka, Sinan je pokazao nešto što će ga pratiti cijelog života. Nevjerovatnu ambiciju. Dok su drugi učili kako da slušaju naredbe, on je učio kako da komanduje. Dok su drugi pokušavali preživjeti, on je sanjao vrh. U osmanskim školama i vojničkim centrima brzo je privukao pažnju svojih nadređenih. Nije bio samo sposoban vojnik. Imao je hladan pogled čovjeka koji uvijek računa nekoliko poteza unaprijed. Govorio je malo, ali je pažljivo posmatrao sve oko sebe. U carstvu gdje je jedan pogrešan korak mogao značiti smrt, Sinan je naučio najvažniju lekciju. Nikome ne vjeruj potpuno. Kako su prolazile godine, mladi Bosanac počeo je napredovati kroz vojnu hijerarhiju. Osmansko carstvo tada je bilo jedna od najmoćnijih sila svijeta. Njegove vojske osvajale su ogromne teritorije, a sultanova riječ bila je zakon od Balkana do Arabije. Ali iza zidova palače u Istanbulu vodila se druga vrsta rata. Rat ambicije. Veliki veziri, paše, janjičarski zapovjednici i dvorski ljudi neprestano su se borili za utjecaj nad sultanom. Osmanski dvor bio je mjesto gdje osmijeh često skriva nož. Sinan je to vrlo brzo shvatio. Nije jurio naprijed bez razmišljanja. Strpljivo je gradio svoju moć. Svaki uspjeh donosio mu je nove saveznike, ali i nove neprijatelje. Ljudi su počeli govoriti o njemu kao o čovjeku koji nikada ne odustaje. Njegov uspon bio je gotovo nevjerovatan. Iz bosanskih šuma stigao je do samog srca carstva. A onda je dobio priliku koja će promijeniti njegov život. Poslan je u rat. Osmansko carstvo tada je vodilo teške sukobe na više strana. Pobune su izbijale daleko od Istanbula, a sultan je trebao ljude koji mogu slomiti otpor bez milosti. Sinan je upravo to radio. Nije bio poznat po sažaljenju. Bio je poznat po rezultatima. Njegovo ime posebno će odjeknuti nakon pohoda u Jemen. To je bila zemlja teških planina, plemenskih sukoba i neprekidnih pobuna.
Mnogi osmanski zapovjednici tamo su doživjeli poniženje. Vojske su nestajale u pustinjama, a pobunjenici su napadali iz zasjede. Ali Sinan Paša nije razmišljao kao drugi. Umjesto sporih i neodlučnih poteza, koristio je brutalnu disciplinu i strah. Njegove kampanje bile su krvave, ali efikasne. Gradovi su padali jedan za drugim. Pobunjenici su kažnjavani bez milosti. Kada se vratio iz Jemena, više nije bio samo još jedan paša. Postao je legenda. Ljudi su ga počeli zvati osvajač Jemena. Taj nadimak nosio je poput ratnog trofeja. Na osmanskom dvoru uspjeh je značio moć. Sultan je volio pobjednike, a Sinan je znao kako donositi pobjede. Ubrzo je dobio još veće zadatke. Tunis. Sjever Afrike bio je ključan za osmansku kontrolu Mediterana. Španci i druge evropske sile pokušavali su potisnuti Osmanlije, a Tunis je bio od ogromne važnosti. Sinan Paša ponovo je pokazao svoju vojnu sposobnost. Njegove vojske bile su brze i organizovane. Nije dopuštao haos. Nije dopuštao slabost. Kada bi donosio odluke, nije razmišljao o milosti nego o pobjedi. Ubrzo je Tunis pao pod osmansku kontrolu. Njegovo ime sada se izgovaralo sa strahopoštovanjem. Ali što je bio moćniji, to je više neprijatelja stvarao. Na osmanskom dvoru niko nije mogao dugo ostati na vrhu bez sukoba. A najveći sukob čekao ga je sa čovjekom koji je već bio legenda. Mehmed Paša Sokolović. Dvojica ljudi sa Balkana. Dvojica muškaraca koji su iz siromaštva stigli do vrha carstva. Ali samo jedan mogao je imati najveći utjecaj nad sultanom. Sokolović je bio iskusan, inteligentan i opasan političar. Njegov utjecaj bio je ogroman. Imao je mrežu saveznika širom carstva i znao je kako funkcioniše dvor. Sinan Paša bio je drugačiji. Tvrd. Nemilosrdan. Gladni moći. Njihovo rivalstvo nije bilo samo političko. Bilo je lično. Dvor je bio podijeljen. Jedni su podržavali Sokolovića, drugi Sinan Pašu. Svaka odluka, svaki vojni uspjeh i svaki sultanov pogled mogli su promijeniti ravnotežu. Intrige su se širile hodnicima palače. Ljudi su šaputali. Savezi su se pravili u tajnosti. Dvor je bio podijeljen. Jedni su podržavali Sokolovića, drugi Sinan Pašu. Svaka odluka, svaki vojni uspjeh i svaki sultanov pogled mogli su promijeniti ravnotežu. Intrige su se širile hodnicima palače. Ljudi su šaputali. Savezi su se pravili u tajnosti. Izdaje su čekale iza svakog ugla. Sinan Paša znao je da u toj igri nema prijatelja. Samo privremeni saveznici. Kada je konačno postao veliki vezir, izgledalo je kao da je ostvario sve o čemu je nekada mogao sanjati. Ali prava borba tada tek počinje. Biti veliki vezir značilo je nositi ogromnu moć, ali i ogromnu opasnost. Jedna pogrešna odluka mogla je značiti pad, progonstvo ili smrt. Sinan Paša je znao kako preživjeti. Nevjerovatna činjenica ostala je zapisana u historiji. Čak 5 puta postavljan je za velikog vezira. 5 puta. To nije bila slučajnost. To je bio dokaz njegove sposobnosti da opstane u najopasnijem političkom okruženju svog vremena. Kada bi ga smijenili, nije nestajao. Vraćao se. Kada bi neprijatelji mislili da su ga uništili, ponovo bi pronašao put do vrha. Mnogi su se pitali kako. Odgovor je bio jednostavan. Sinan Paša razumio je ljude. Znao je kada treba biti brutalan, a kada strpljiv. Znao je kada treba šutjeti. Znao je kada treba udariti. Njegova moć rasla je zajedno sa njegovim bogatstvom. Ogromna imanja, pelit, vojske i sluge bili su dio njegovog svijeta. Ali Sinan Paša nije želio samo luksuz. Želio je ostaviti trag. Zato je gradio vakuf, džamije, mostove i javne građevine. Ljudi su znali da iza ratnika postoji i čovjek koji želi da ga historija pamti.
Njegove zadužbine širile su se različitim dijelovima carstva. Zato je gradio vakuf, džamije, mostove i javne građevine. Ljudi su znali da iza ratnika postoji i čovjek koji želi da ga historija pamti. Njegove zadužbine širile su se različitim dijelovima carstva. Dok su jedni u njemu vidjeli heroja i velikog državnika, drugi su ga smatrali surovim čovjekom koji je do moći stigao preko krvi. I možda su obje strane bile u pravu. Jer Sinan Paša nije bio jednostavan čovjek. Bio je proizvod vremena u kojem je živio. Vremena kada su slabost i milost često vodili u propast. Njegovi vojni pohodi ostavili su iza sebe spaljene gradove, poražene neprijatelje i hiljade mrtvih. Ali upravo zbog tih pobjeda sultan mu je vjerovao. Ipak, kako su godine prolazile, carstvo se počelo mijenjati. Problemi su rasli. Ratovi su iscrpljivali državnu blagajnu. Janjičari su postajali sve moćniji i neposlušniji. Pobune su izbijale na različitim stranama. A neprijatelji na dvoru čekali su trenutak slabosti. Sinan Paša više nije bio mladi i ambiciozni vojnik. Sada je bio stariji čovjek okružen ljudima koji su željeli njegovo mjesto. Mnogi su mu zamjerali pohlepu. Drugi su ga optuživali za brutalnost. Treći su tvrdili da je previše moćan. Ali niko nije mogao poreći jedno. Bio je izuzetno sposoban. Kada bi nastala kriza, sultan bi ga ponovo vraćao. Jer čak i njegovi neprijatelji znali su da Malokejo može voditi carstvo kao Sinan Paša. Njegov život bio je stalna borba. Borba protiv neprijatelja. Borba protiv izdaje. Borba protiv zaborava. Pred kraj života. Sinan Paša već je bio figura o kojoj su kružile brojne priče. Neki su ga opisivali kao genija politike. Drugi kao čovjeka koji bi učinio sve za vlast. Možda je istina bila negdje između. Ali ono što je sigurno jeste da je njegov put bio nevjerovatan. Od dječaka iz Bosne do jednog od najmoćnijih ljudi Osmanskog carstva. Malo tko je mogao zamisliti takav uspon. Još manje njih moglo ga je zaustaviti. Njegovo rivalstvo sa Mehmed Pašom Sokolovićem ostalo je jedna od najzanimljivijih priča osmanske historije. Dva čovjeka sa sličnim korijenima krenula su potpuno različitim putevima. Sokolović je bio poznat po mudrosti i dugoročnom planiranju. Sinan Paša po sili i neumoljivosti. Njihova borba za uticaj pokazivala je koliko je osmanski dvor bio opasno mjesto. Tamo nisu pobjeđivali dobri ljudi. Pobjeđivali su oni koji su znali igrati igru moći. Sinan Paša igrao ju je bolje od većine. Ali nijedna moć ne traje vječno. Vrijeme neumoljivo stiže svakoga. Kada je umro, iza sebe je ostavio ogromno bogatstvo, mnoge neprijatelje, ali i ime koje historija nije mogla zaboraviti. Njegovi vakufi i građevine ostali su kao nijemi svjedoci jednog turbulentnog života. A priča o dječaku iz Bosne koji je postao strah i trepet carstva nastavila je živjeti stoljećima.